Pucao mu je u glavu, vikao je svjedok strave na plaži pokraj popularnog Zrča. U četvrtak ujutro ubijen je 38-godišnji Crnogorac Goran V, a policija je uhitala ubojicu. Ispred noćnog kluba u Kolanskom Gajcu navodno ga je ubio državljanin Srbije. Policija istražuje mogućnost plaćenog ubojstva, a trenutno surađuje s policijama u inozemstvu. Milanovićev sin dobio je višu ocjenu iz matematike, a njegova profesorica opomenu pred otkaz. Nastavnica je u razgovoru za Telegram izjavila da je ravnateljica škole pritisnula da izmijeni ocjene, a afera je u javnost dospjela jer je do izmjene ocjene došlo zbog intervencije predsjednikove supruge Sanje Musić-Milanović. Kolege profesorice u klasičnoj gimnaziji nezadovoljni su kaznom i kažu da nije to zaslužila. Pauza od hladnog piva potrajat će godinama, a ja ću nastaviti solo karijeru, kaže frontman benda Mile Kekin nakon što je bend objavio dužu pauzu po završetku turneje. Kekin kaže da nije riječ o konačnom razlazu. Idemo se malo odmoriti od hladnog piva i dodaje da radi na novom albumu. Izaći će početkom iduće godine. Biće to tipični Mile Kekin, kaže glazbenik.